Spaljuje se biljni otpad, vatrogasci imaju pune ruke posla, građani se pozivaju na oprez. Završio je drugi pašnički vikend u Samoboru. Sve je spremno za sutrašnju završnicu i izbor najbolje maske. Kajkavci u Lisinskom, 5 kajkavskih županija predstavilo svoju baštinu. Završio je kumrovečki reli. Ispred 15.000 gledatelja pobjedu je odnijela austrijska posada. Krenuli su radovi na uređenju željezničkog kolodvora u Zaprešiću. Rade se autobusna stajališta. Dobar vam dan, gledate vijesti. Zbog spaljivanja biljnog otpada, zaprešićki vatrogasci ovih dana imaju pune ruke posla. Samo u Zaprešićkoj Vrbini izbilo je 6 požara, šikara i suhe trave, pa vatrogasci pozivaju građane na dodatan oprez i odgovorno ponašanje. Inače, kazne za izazivanje požara su rigorozne, pa će tako osoba koja izazove požar biti kažnjena novčanom kaznom u iznosu od 15 do 150 tisuća kuna ili kaznom zatvora do 60 dana. S druge strane, osoba koja izazove požar iz nehaja kaznit će se za prekršaj novčanom kaznom od 2 do 15 tisuća kuna. Jedna od bitnih stvari je da imamo i puno svijetlih primjera, što je nama jako, jako drago da građani kad spaljuju nama dojave da će spaljivati pod kontrolom. Nemojte se bojati nazvati nas, barem za nekakav savjet, da vam pokušamo reći na koji bi to način što sigurnije mogli tu površinu zapaliti. Grad Samobor već je neko vrijeme pod vodstvom Fašničke republike. Udarni vikend 193. samoborskog fašnika obilježile su glazba, ples i gostujuće skupine koje su svojim performansima zabavljale fašnički puk. Bili su tu posjetitelji iz svih krajeva Hrvatske, a na glavnom trgu našao se čak i Donald Trump. Udarni vikend obilježio je Samoborsku fašničku republiku. Pregršt maski, plesa i veselja našlo se na jednom mjestu, trgu Kralja Tomislava. Danas u Fašničkoj republici, pristigli ste nam iz dalekog SAD-a. E, izvrsno je ovo, došao diplomatski posjet da vidim što se događa u prijateljskoj republici Fašniku. Malo smo se došli ja i moja prva dama inkognito Melania zabaviti. I evo, super je, ludo. Okupljene su zabavljale gostujuće skupine iz Opatije, Siska, Župe, Dubrovačke, Otoka, Brača, a sve kako bi pod maskama izvodile jedinstvene fašničke nastupe. Mi smo župski gospari gusari, jedini gospari gusari na svijetu. Odakle ste nam došli na pohod ovdje u Fašničku republiku? Evo, nakon 12 godina iz Opatije! Brojni Hrvati otišli su u Irsku, a za vrijeme vladavine Fašničke republike Irska je nakratko stigla u Hrvatsku, na glavni Samoborski trg. Evo, ja sam tipični hrvatski mladi čovjek bez posla koji je krenuo u Irsku, a znam da tamo neću biti sam jer je pola Like i Slavonije, tamo je. A ovo je vaša Irska? Da. Mi volimo, Hrvata ima na sve više. Družimo se, feštamo i malo radimo. Veselje se nastavilo dalje uz popularni TBF, a vrhunac Fašničke republike očekujemo u utorak, kada će biti izbor za najbolju masku. Turističko-gospodarska i kulturno-umjetnička manifestacija Kajkavci u Lisinskom i ove godine okupila pregršt izvođača, OPG-ova i posjetitelja. Na jednom mjestu Kajkavci iz 5 županija predstavili su bogato kulturno stvaralaštvo, tradicijske vrijednosti te istaknuli turistički potencijal i posebnosti svojih krajeva. Red pjesme, plesa, kolača, rukotvorina i narodnih nošnji. Tako je to izgledalo ove godine na prepoznatljivoj manifestaciji Kajkavci u Lisinskom. Šta se sve nudi, drage gospođe? I od orehnjača, makovnjača, kugova, piti svakojakih, kiflica. Imamo domaći Jägermeister od 44 biljke, džem od aronije, biljne kremice. Manifestacija kojom se promovira kajkavska nematerijalna i materijalna kulturna baština započela je 2005. godine kao koncert koji je okupljao kajkavske izvođače. Danas, 14 godina nakon, ona okuplja kulturnu baštinu 5 kajkavskih županija i grada Zagreba. Prije 3 godine, ono što je bit priče današnje, mi smo
osim izvođača, pjevača i onih koji idu u koncertnu dvoranu, sa sobom poveli obiteljska poljoprivredna gospodarstva, poveli smo turističke djelatnike, također poveli smo kulturno-umjetnička društva i pokrenuli jednu zaista lijepu kajkavsku priču koja je eto danas prerasla u jednu turističko-gospodarsku i kulturno-umjetničku manifestaciju Kajkavci u Lisinskom. Od prikaza starih zanata do domaćih proizvoda i rukotvorina, sve se to moglo naći na štandovima udruga i obiteljsko-poljoprivrednih gospodarstava. Uz okuse zavičaja uživalo se i u tradicionalnim glazbenim i plesnim točkama kulturno-umjetničkih društava kajkavskog kraja. Austrijanci Hermann Neubauer i Bernhard Etel ovogodišnji su pobjednici 8. izdanja INA Relija Kumrovec. Vozilo se ukupno 8 brzinskih ispita, a automobilistički spektakl kojim je otvorena nova sezona okupio je 51 posadu, impresivne jurilice i mnoštvo zaljubljenika u ovaj adrenalinski sport. Ljubitelji oktanskog sporta ovaj vikend u Kumrovcu došli su na svoje. Nakon svečanog otvorenja, na zvuk pucnja kubura, krenuo je jedan od najpoznatijih reli natjecanja u Hrvatskoj, 8. INA Reli Kumrovec. Trebali bi imati 51 posadu na startu iz 4 zemlje, 6 R5 automobila, vrhunska konkurencija u manjim klasama. Inače, Reli Kumrovec se boduje kao međunarodno prvenstvo Hrvatske, posjećen je dosta od strane publike i vrlo popularan među vozačima koji ga koriste kao test pred početak njihovih nacionalnih prvenstva. Kako se ovaj reli održava pred sam početak sezone, mnogi vozači iskoristili su ga kao poligon za testiranje svojih automobila, ali i vlastitih mogućnosti. Kod nas je bila to prva utrka sa novim autom, sa Hyundaijem, imali smo za test, a na kraju rezultat super, drugo mjesto. Ipak smo imali malo rock'n'rolla na svim brzincima, jučer otkrili jedan kotač, danas se vratili u borbu, pa onda napravili par greška onda zbog učenja i zbog svega testa, ali super, no. Super, mislim da smo dobili dosta informacija od auta i tako da jako zadovoljni s rezultatom. Both stages are great for me. Maybe on this round course the last 2 kilometers are really amazing over the crest. It's only going flat out everywhere and yeah, you're just smiling in the car. It's really enjoyable and i ove godine Reli Kumrovec pružio je gledateljima kojih je bilo oko 15.000 sve što su mogli poželjeti. Brzinu, prašinu, atraktivne vožnje i prepoznatljivi zvuk motora. Krenuli su radovi na uređenju autobusnih stajališta uz zgradu željezničkog kolodvora Zaprešić. Time će se omogućiti prilaz autobusima koji će od 1. travnja prevoziti putnike iz Zagorja jer se zatvara željeznička dionica od Zaboka do Zaprešića. Trenutno je za automobile zatvorena pristupna ulica kolodvoru, a vozači će do parkirališta na kolodvoru moći doći obilaznim pravcem. U jučerašnjem susretu protiv Hajduka Inter je poražen s rezultatom 3-1. Utakmica je ostala u sjeni nesvakidašnjeg incidenta. Nepoznati počinitelji fekalijama su premazali sjedalice na tribini za gostujuće navijače. Srećom domaćin je brzo reagirao, pa je tribina očišćena prije dolaska Torcide. Nakon poraza Toplak je negodovao, ali gora od izgubljenih bodova ozljeda je srpskog braniča Ivana Tatomirovića. Naivno primljeni golovi na brzaka i naravno da je onda teško. Drugu polovinu iz dobro otvorena 100% šansu da smo to zabili, možda bi nas to probudilo, možda bi se nešto desilo. Međutim, nismo, treći gol je sve riješio i onda je bila utakmica riješena na kraju. Međutim, više od ovog poraza me muči ozljeda Tatomirovića koja je vjerojatno teža i to je naš najveći momentalno problem i ne znam uopće kako to prespavati. Udruga Ivančica ponovno je organizirala humanitarni koncert na kojemu su ovoga puta sudjelovali pjevačka družina Angeluš, zbor crkve Marije Kraljice Apostola, Kud Pojatno i Kud Mihovil Krušlin. Nakon koncerta u pastoralnom centru održan je i prvi nastup rock skupine Drugo srce Ivančice. Udruga postoji od 2005. i bori se s mnogim problemima, no one koji se ističe jest problem sa sustavom. Brige uvijek treba malo više, uvijek treba malo olabaviti te zakone, malo olabaviti ta pravila koja se tiču roditelja skrbnika koji imaju velike obveze,
koji bi se mogli daleko umanjiti, koji opterećuju ljude, liječnike. To je jedan od problema s kojima se srećemo kao roditelji u ovoj udruzi. Grad Zaprešić se jako lijepo brine o nama i kroz Centar za rehabilitaciju Zagreb, pomaže nam kroz objekt ovdje, pomaže nam kroz prijevoz naše djece, odnosno korisnika Centra za rehabilitaciju. To su ujedno i naša djeca iz udruge, roditelji iz udruge. Bilo je to sve u današnjim vijestima, slijedi novi Zicer. Lijep pozdrav!